Evo, zahvaljujem se, gospodine gradonačelniče, da ste ponovo obilježili dan smrti moga oca. Većeslav Holjevac, gradonačelnik od 52. do 63. bio je najmlađi gradonačelnik, 35 godina kad je postao gradonačelnik. Umro je sa 53 godine, jako naglo. Ali evo, danas baštinimo dosta toga što je on napravio u to vrijeme. Dakle, ove godine je 70 godina od kad je donesena odluka da se radi novi Zagreb. Zagreb je bio na ovoj strani Save. Preko Save nije bilo ni mostova, išla je skela i evo tamo je niknuo ogroman grad. Sve zgrade koje su napravljene u to vrijeme su i danas nešto što građani grada Zagreba koriste. Ja sam i moja cijela obitelj jako ponosna na našeg oca. Ove godine će biti isto tako i obljetnica od kad je spomenik njemu postavljen na Mostu Slobode. I to su lijepe uspomene koje imamo i važno nam je isto njegova ideja je bila da Most Slobode bude malo uzdignut, da se panorama grada vidi kad se ulazi u grad. A Most Slobode je dobio naziv Sloboda gradnje. To je bilo najvažnije, da se može slobodno graditi u Novom Zagrebu, a da se ne uguravaju zgrade u interpolacije. Evo, zahvaljujem obitelji Holjevac. Doista mi je velika čast da kao gradonačelnik Zagreba mogu biti ovdje i položiti vijenac velikom zagrebačkom gradonačelniku, bivšem Većeslavu Holjevcu. I nekako se obljetnica njegove smrti poklopila baš sa javnom raspravom o generalnom urbanističkom planu. I upravo njegova vizija Novog Zagreba i kako trebaju izgledati što se tiče prostora i zelenila nova naselja u gradu Zagrebu je nešto čime se vodimo i u novom generalnom urbanističkom planu, kako bi zaustavili prekomjernu gradnju, kako bi imali dovoljno javnih i društvenih sadržaja u svakom naselju i u kvartu. I doista sad kad se vidi, sad je ove godine i 70. godišnjica od odluke Gradske skupštine o gradnji Novog Zagreba, sve njegove ideje o Zagrebačkog velesajma, Mosta Slobode, uostalom najbolje govori o tome da je bio toliko značajan i toliko velik i toliko omiljen zagrebački gradonačelnik da je jedini zagrebački gradonačelnik kojem je podignut spomenik.